Pozdrav i dobrodošli. Da li motor u vašem autu prokuhava ili ste primijetili da radi na temperaturi više od uobičajene? Ili s druge strane, možda zimi treba zauvijek prije što grijanje u kabini počne raditi punom parom? Kako god, u oba slučaja, uzrok ovome bi mogao biti neispravan termostat koji, kao što mu ime sugerira, regulira temperaturu motora i održava ju unutar određenih granica. I mada termostat većinom radi besprijekorno, ako zakaže, možemo imati ozbiljnih, pa čak i katastrofalnih problema s motorom. Upravo zbog toga ćemo u ovom videu vidjeti kako prepoznati neispravan termostat i, još važnije, što učiniti ako je to slučaj. Pa idemo! Neispravan termostat može uzrokovati različite simptome, ovisno o tome što mu se dogodilo. Prvo, da vidimo što možemo očekivati ako je zaglavljen u zatvorenom položaju ili se ne otvara u potpunosti. Kao što možete zamisliti, ako se termostat ne otvori, neće biti ni protoka rashladne tekućine prema hladnjaku i natrag. I kao rezultat, motor će se pregrijati u vrlo kratkom roku. A ovo bi moglo dovesti do ozbiljnih i vrlo skupih oštećenja motora, kao što su na primjer puknuta brtva glave. Termostat koji se iz bilo kojeg razloga ne otvara do kraja će smanjiti cirkulaciju rashladne tekućine, što ujedno znači da se motor neće dovoljno hladiti, te će sasvim izgledno raditi na višoj temperaturi nego inače. Ovo će vjerojatno biti najizraženije dok se vozimo autocestom ili se penjemo uz strmu uzbrdicu. S druge strane, iako manje dramatične, posljedice termostata koji je zaglavljen u otvorenom položaju se također ne smiju zanemariti. Za početak, s potpuno otvorenim termostatom rashladni sustav će cijelo vrijeme raditi punim kapacitetom, zbog čega će automobilu trebati duže vrijeme da se zagrije, posebno tijekom hladnih dana. S vozačkog stajališta mogli bi primijetiti da kazaljka temperature stoji niže nego inače. Uz to, zrak koji ulazi u kabinu kroz ventilacijske otvore možda neće biti baš topal, jer se on zagrijava rashladnom tekućinom koja u ovom slučaju neće biti dovoljno vruća. Nadalje, motor koji ne postiže radnu temperaturu će raditi s prebogatom smjesom, to jest koristiti više goriva nego što je potrebno, što naravno povećava potrošnju. To će biti najviše vidljivo ako imamo učestale kratke vožnje prilikom kojih se motor neće uspjeti zagrijati na radnu temperaturu. Zatim imamo katalizator koji neće raditi efikasno ako motor ne postiže radnu temperaturu i radi s prebogatom smjesom. Kod Euro 3 auta i novijih, koji imaju lambda sondu iza katalizatora, ovo će vrlo vjerojatno aktivirati lampicu motora te ćemo imati grešku P0420, što bi nas moglo krivo navesti na pomisao da katalizator nije dobar. Osim ove dvije ekstremne situacije, neispravan termostat može prouzročiti još neke probleme. Recimo, mogao bi uzrokovati da temperatura motora nepravilno i neujednačeno raste ili pada, što se obično događa kada se on otvara ili zatvara kada ne bi trebao. Osim ovoga, možemo primijetiti promjene u intenzitetu grijanja unutrašnjosti. U autima koji imaju elektronski termostat, bilo koji problem s njim bi mogao aktivirati lampicu motora, što ujedno znači da ćemo imati određene greške u memoriji, do kojih možemo doći pomoću OBD skenera. Sada kad smo vidjeli što se može dogoditi kada je termostat neispravan, idemo objasniti čemu on služi i kako radi. Motor u autu koji radi stvara mnogo topline koju je potrebno odvesti. A pod pretpostavkom da je u pitanju vodeno hlađenje, ovo se radi uz pomoć rashladne tekućine i kilera, to jest hladnjaka. Ali da bi se postigla određena efikasnost, motor mora raditi na takozvanoj radnoj temperaturi, koja je za većinu današnjih auta u rasponu od 90 do 110 stupnjeva Celzijusa. I tu na scenu stupa termostat koji kontrolira temperaturu motora tako što regulira protok rashladne tekućine. Kada je motor hladan, termostat je potpuno zatvoren, što sprječava da rashladna tekućina ide prema hladnjaku. Ali kako se zagrijava, termostat se postupno otvara te rashladna tekućina počinje teći kroz hladnjak i pritom se hladi. Tehnički gledano, termostat je zapravo ventil koji se otvara na određenoj temperaturi. Godinama, da ne kažem desetljećima, njegov rad je bio kontroliran voštanim elementom koji se širi ili skuplja ovisno o temperaturi rashladne tekućine u kojoj se nalazi. Međutim, mnogi noviji auti imaju takozvani elektronski ili mapabilni termostat koji kontrolira kompjuter motora. Ovdje uz voštani element imamo električni grijač koji omogućava da se termostat otvara ili zatvara ranije ili kasnije. Kao rezultat toga, automobili sa ovakvim termostatima mogu se brže zagrijati, ali i prilagoditi radnu temperaturu trenutnim uvjetima vožnje. Sad, nakon što smo riješili čemu termostat služi, trebali bi ga moći i pronaći. A kao i s većinom drugih stvari, njegova lokacija ovisi o kojem je autu riječ. No u stvarnosti, termostat se najčešće nalazi negdje gdje se ova crijeva od tekućine spajaju na motor i to u plastičnom ili metalnom kućištu u blizini pumpe vode.
Ponekad je međutim termostat poprilično teško dostupan što otežava njegovo pronalaženje, ali i zamjenu. Termostat je u biti vrlo jednostavan, što ujedino znači da nema puno toga što može poći krivo. Većinom će se hrđa i kamenac nataložiti po njegovim pokretnim dijelovima, što spriječava da se pravilno otvara i zatvara. Ovo se najčešće događa u autima kod kojih je u rashladni sustav sipana obična voda iz slavine, koja uvijek ima određenu količinu kamenca. A ako ste ikad vidjeli na što liči kuhalo nakon duže upotrebe, možete onda zamisliti kakvi su killer, termostat i ostalo u tom autu. Uglavnom, kako bi to izbjegli, uvijek koristimo antifriz i destiliranu, to jest demineraliziranu vodu. Osim ovoga, kod elektronskih termostata možemo imati klasične probleme: oštećena instalacija, labavi konektori, korozija ili prljavština na pinovima u konektorima i sl. Ako sumnjamo da je termostat neispravan, prije zamjene bi ga ipak trebali provjeriti, jer neki od ranije navedenih simptoma, recimo prokuhavanje motora ili visoka radna temperatura, mogu biti uzrokovani drugim problemima kao što su loš hladnjak ili pumpa rashladne tekućine. Jedna opcija je da upalimo auto kada je hladan i pustimo ga da radi. I kako se motor zagrijava, svako malo provjerimo oba crijeva rashladne tekućine. Ovo koje ide od motora do killera i ovo koje ide nazad do motora. U početku oba bi trebala biti hladna, a kada motor dođe do radne temperature, što je u većini slučajeva oko 90 stupnjeva Celzijusa, trebali bi osjetiti kako jedno, a vrlo brzo i drugo crijevo odjednom postaje vruće. To je znak da je termostat bio do tada zatvoren kao što i treba, te se sada otvorio i pušta rashladnu tekućinu da cirkulira kroz killer. A ako su se crijeva cijelo vrijeme postepeno zagrijavala, znači da je termostat stalno otvoren. Druga mogućnost, naročito ako je lako doći do termostata, je da ga skinemo s motora i testiramo. Za ovo nam treba kanta ili nekakva posuda u kojoj ćemo natočiti vrelu vodu i onda ubaciti termostat unutra. Ako je ispravan, vidjet ćemo kako se ovaj njegov pokretni dio otvara. Isto, ali u suprotnom smjeru će se dogoditi ako ga izvadimo i ubacimo u hladnu vodu. Ili alternativno, možemo ga staviti u lanac hladne vode koju onda zagrijavamo na štednjaku te promatramo što se događa sa termostatom. Ovo je u biti isto što se događa kada je motor hladan te se zagrijava na radnu temperaturu. I za kraj, pokaže li se da je termostat neispravan, ostaje još samo pitanje koliko košta novi. E pa dobra vijest ovdje je da termostati, posebno mehanički, nisu jako skupi. Većinom je ovdje riječ o cijenama reda veličine 20 do 30 eura. S druge strane, elektronski, to jest mapabilni termostat zbog svoje dodatne složenosti može biti nešto skuplji, ali i dalje znatno manje od 100 eura. Što se tiče same izmjene, ovo može biti ponekad nešto zahtjevnije, pogotovo na V6 ili V8 motorima, gdje je termostat najčešće zakopan u sredini između dvije glave. I onda, da bi ga se zamijenilo, je potrebno skinuti usisnu granu i druge dijelove koji smetaju. Ovo je svakako nešto što valja imati na umu, naročito ako plaćate mehaničara. I da, ostaje još samo pitanje kako radna temperatura od 100 i nešto stupnjeva kada svi znamo da voda proključava na 100 stupnjeva Celzijusa. E pa stvar je u tome da prvo, antifriz ima nešto višu točku vrelišta, a drugo, rashladni sustavi rade pod pritiskom od skoro 1 bar, što dodatno povišava vrelište. Zato svi auti moderni mogu raditi na većoj temperaturi od 100 stupnjeva Celzijusa. I eto, toliko o termostatu. Nadam se da vam je sad jasno čemu on točno služi, kako prepoznati da li je neispravan i što napraviti u tom slučaju. Ako je tako, svakako puknite like i pretplatite se na kanal. A ako sam nešto zaboravio ili imate što za dodati, svakako pišite u komentarima. Vidimo se!